Ma siguran sam da svi vi koji gledate ovaj video nećete uspjeti lajkovati sa svojim jezikom i subscribe-ovati se na moj kanal sa svojim jezikom. Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslog videa, vrijeme je da skinem masku od čuvara iz Squid Game-a kojeg sam uhvatio prije nekoliko dana. Ljudi, ispitat ću ga danas neka pitanja u ovom videu, da vidim zašto je tu pojavio se, odakle, da saznam njegovo ime, kako se zove, odakle došao, gdje živi, sve me zanima o tom čuvaru iz Squid Game-a, a vi prije početka videa razvalite like i subscribe-ujte se na moj kanal, a sad idem zatvoriti ovo tu, zato što sam na terasi, na drugom sam katu. Ovdje na drugom katu se nalazi čuvar iz Squid Game-a. Tu sam ga zavezao iz ovih vrata. Ako niste čuli, ko su čuvari iz Squid Game-a? To su vam ljudi koji čuvaju kandidate. Ja sam kandidat 666, kao što možete vidjeti, u zelenoj majici. Kandidati igraju 7 smrtonosnih igara, to jest 6 smrtonosnih igara, na život ili smrt. I sada, ja sam konačno uhvatio tog čuvara koji čuva ljude da ne pobjegnu iz tih igara. Moram duboko udahnit. Ok, sad ću sam valjda malo smiriti, zato što on je iz ovih vrata. Da li ste spremni da otvorimo vrata, ljudi? Ok, ja ne znam da li on još uvijek u nesvijesti, pošto kada sam ga uhvatio, bio je u nesvijesti. Oh, fuck, ok. Ljudi, kao što možete vidjeti, evo ga, nalazi se ovdje. Evo ovako, ako se pitate kako se taj čuvar unesvijestio iz Squid Game-a, kad se pojavio u mojoj kući. Ljudi, ja sam ga udario glavom od zid. Znači, uzeo sam mu glavu, zaletio sam se u njega. On je pokušao ući onu tamo prostoriju. I ono tamo, kao što možete vidjeti. I ja sam izletio i zavezao sam ga sa užetom oko vrata i udario glavu slučajno, nisam ga tio. What the fuck? Pao je u nesvijesti. Sada, prošlo je jedan dan od toga. Čuvaru, jesi se probudio ili šta? Jesi se probudio, dobro jutro? A nije dobro jutro, a sad je noć, kao što možete vidjeti, pao je mrak. Ali ovako, nadam se da si u redu, ako sam te ozlijedio, i ako znam da si ti čovjek ispod, ti nisi nikakva zla sila, čudovište, kao Jeff ubica Cartoon Cat, ali ipak, ti si čovjek koji, ono, ne da ljudima da pobjegnu iz tih smrtonosnih igara, a ja sam te baš prizvao i uhvatio, na svu sreću, za mene, nema šanse da te pustim, ono, znam koliko si opasan. Tako da, šta mislite, ljudi, da te, ovako, za početak, pitaću te, kako se zoveš? Jesi budan uopće? Ljudi, ovako, izgleda da ovaj čuvar iz Squid Game-a nije budan. Ja, možda je najbolja ideja da odem dole, na prvi kat, da odem po vodu i da ga polijem vodu po njemu, a šta mislite? Da ga probudimo, pošto možda je unesvijest još uvijek. Najbolje bi bilo, to je najbolja ideja, idemo ljudi dole. Idem što prije dole, po hrpu hladne vode, ili vruće vode, ne, hladna je bolja voda, idemo ovako, idemo u kuhinju. Okej, ovdje, evo nas u kuhinji, ljudi. Ovako, uzet ću jednu čašu vode. To je to, ovako, hladna voda, smrznut ću se, ljudi. Smrznut ću se koliko je hladna ova voda, to je to, evo ovako. Sada, ako se sad ne probudi, ja ne znam da li da pozovem hitnu, pošto je to čovjek, iako je on čuvar iz Squid Game-a i uspio sam ga prizvat, opet je čovjek. I ono, ja ću se onda ponašat ko čudovište, zašto sam ga ozlijedio. Tako da, idemo ovako, idemo gore, malo tiše bit sad, da ga pokušamo probuditi, da ga iznenadimo nekako, ne znam nija, da budemo dobri prema njemu. Okej, ovako. Fak, ljudi, jeste spremni. Idemo ovako za 3, 2, 1. Oh, fuck! Ljudi! Oh! Pomjera se, ljudi! Sam da stavim čašu ovdje. Pomjera se! What the fuck? Ljudi, stani, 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 čuvaru, stani, čuvaru! What the fuck? Pomjera se, ljudi, probudio sam ga, okej. Ovako, kako se zoveš, da smijem pitati ili ne? What? Ljudi! Oće pobjeći izlag, gledajte ovo! Okej, stani, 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 ej, stani! Stani, molim te! Ljudi, trese se, kao što možete vidjeti, iako je zavezan. Stani! Stani, stani, molim te! Oh, fuck, ljudi, ja ne znam šta da radim. Oh, fuck, ja... Ok, what? Ljudi! What the fuck? Stani, smiri se! Smiri se, smiri se! Ah! What the fuck? Ljudi! Nisam ništa napravio, sam je pao! What the fuck? Ljudi! What the fuck? Ne, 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 pokušava pobjeći, ljudi, šta da radim? Da zaključam ovdje ovaj tu. Ovo tu. What? Oh, fuck, ne, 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 ne smijem mu dopustiti da pobjegne, ljudi. Šta da radim? Oh, fuck! Ljudi, šta da radim? Uspijem pobjeći, ljudi! What? Uzem pištolj! Uzem pištolj, ljudi! Pao sam! Upucao me, ljudi! Skoro me upucao! What the fuck? Nemam ključa! Oh, fuck! Oh, ne! Ne, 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 ne! Ne moš me zezat! Ljudi! Moram biti tiho, moram biti tiho! Trese mi se ruke! Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, fuck! Ljudi!
Otvorio sam vrata. Oh fuck. Uspio se oslobodit, ne znam kako. Nisam ga trebao probudit, ljudi. Nisam ga trebao probudit. Šta da radim sada? Vidi se, upucao me skoro pištoljem. Krenuo je pucat sa pištoljem, ljudi. Joj. Šta? Nadam se ljudi da je iskreno pobjegao. Možda sad ne trebam šaputat, ne moram sad glasno pričat. Nadam se ljudi da je pobjegao zato što vidjeli ste jako je opasno bilo. Zaboravio sam da je pištolj bio na podu. Kako sam mogu biti tak smotan? Čuo sam ga ljudi, čuo sam ga. Čuo sam ga. Najbolje bi bilo da odem s ove strane. Idemo ovamo ljudi. Idemo s ove strane kuće na drugu stranu, probat ući, da vidim da li još uvijek tamo, zašto ja mislim da sam čuo neki zvuk. Ne znam, nisam 100% siguran da li je to bio on. Idemo ljudi. Oh, fuck, moram požudet, skočit ću preko ograde. To je to ljudi, skočio sam bježno na drugu stranu. Ljudi, znate koliko je ovo opasno, lik ima pištolj, taj čuvar iz Squid Game-a, taj stražar. Užas, moram biti tiho sad, evo nas. Bližimo se toj strani kuće. Otvorena su vrata. Otvorena su vrata, ljudi. What the fuck? Ljudi. Izgleda je pobjegao, ljudi. Oh fuck, izgleda je pobjegao. Okej, ljudi, otvorena su vrata bila ja kad sam bio na onoj tu strani. Izgleda je ostavio otvorena vrata i pobjegao. Imam sreće, ovdje moj šešir pao. Idemo po šešir. Fuck ljudi. Zgleda sam sad siguran ljudi, završit ću ovdje video zato što otvorena su vrata bila. O, mata. What? Ne. Zaključaj se. Ne. To je to. U zadnjem trenutku. Nisam iskonto. Vidio sam, krenuo sam snimat svoju mačku. Htjela je ući u kuću, htio sam završit taman video i pojavio se. A! Oh fuck. Dobro, ne zaključio sam vrata, siguran sam ljudi. A! Kako ljudi? Šta? Otkud sad? What the fuck? Ljudi, otkud se pali gasi svjetlo? What? Šta se dešava? Stani majmune jedan, glupi čuvaru, stani! Stani majmune! What? Ljudi! Prestani! Ljudi! Ja ne znam šta se dešava! Ne, ovdje sam valjda siguran! Ne možeš mi ništa! Ljudi! What the fuck? Prestani! Džubre jedno! Pozvat ću sam policiju, vidjet ćeš, misliš da si opasan, a? Pozvat ću policiju! Vidjet ćeš! Bolje te da bježiš! Pozvat ću policiju! Pozvat ću policiju, rekao sam već. Ne možeš ući. Zaključao sam.
Ljudi, boli me briga, ovdje završavam video, ne, moram se nekako, moram pozvat sa policiju, ne mogu više snimat, u velikoj sam opasnosti, jedva sam se zaključio, tako da to je to, nadam sam se svidio video, ovdje ga završavam, hvala puno, vidimo se u sljedećem videu, ćao!